Pozdrav društvo, evo spremam se za radionicu sljedeću koja se događa u srijedu 16.11. u 18 sati u Public Room na temu profitabilna akvizicija kupaca i malo gledam stvari kako se prodaja radila prije i uspoređujem sa onim što se događa danas. Čuli se za termin hladni poziv, dakle kada bi neko uzeo imenik, yellow pages ili već nekav komad papira na kojem se mogu naći podaci o potencijalnim kupcima, posebno brojevi telefona, i onda su vas ljudi zvali. Da ne znam koliko vas ima da se sjećate tih scena, kad bi osiguranja raznorazna i raznorazni prodavatelji zvali, postavljali pitanja, radili kvizove, sve sa ciljem da vam nešto prodaju. Uspješnost tih hladnih poziva je bila ispod 1%, koliko je danas internet konverzija. Međutim, gledajući stvari koje se danas događaju u okružju u kojem mi živimo, a posebno u društvenim medijima, ne vidim baš da se nešto promijenilo. Da, promijenio se kanal, dakle više niko normalan ne koristi fikni telefon, ali recimo internet grupe, odnosno Facebook grupe gdje se skupljaju razno razni fanovi obožavatelji, da li automobilski, da li sportski, da li zvijezde uvijek ima velika većina onih koji pokušavaju svima prodati nešto. Jednostavno zalijepi svoj link, svoju ponudu i ljudi misle da to prolazi. Na drugu stranu opet LinkedIn, gdje je profesionalna mreža i opet ljudi šalju svima sa svoje liste opet određenu prodajnu poruku, koja nije privlača nikome. Dakle, ako dajemo takvu pol, neku poruku hladnim lidovima, dakle onim ljudima koji nemaju pojma ko ste, što ste, koji čak nisu svjesni da imaju problem, najed ćemo na veliki otpor, manje od 2%, su oni koji su svjesni problema i koji razmišljaju o rješenju, više od 97% je onih koji će vas samo mrziti zbog toga. I velika većina marketara još uvijek takvu stvar radi. Ono što vam želim predložiti, i odnosno savjetovati, da probate korištenjem društvenih mreža svih, zagrijate pozive, odnosno ljude koji mogu biti zainteresirani za temu, da ih zainteresirate više, da počne više razmišljati. To možete napraviti jedino koristeći pravi sadržaj, taj sadržaj možete podijeliti na 70-20-10. 70%, 20, 10. 70 sadržaja koje puštate na društvenim mrežama, posebno na Facebooku, mora biti vaše organsko na temu, odnosno na problem koji klijent ima. 20% je onaj sadržaj koji morate dijeliti sa drugih mreža, odnosno šerati. Ono sharing is caring. Sa drugih mreža sličnih stvari, čisto da a, vaši klijenti dobiju više perspektiva na problem. I samo 10% onoga što stavite na vaše društvene mreže, smije biti promocija vašeg brenda ili vašeg proizvoda. Tih 70%, odnosno 70-20% morate podijeliti u tri kategorije. Dakle, ono što postate ako nije interesantno, ako nije zabavno i ako nije korisno, nije mu mjesto na vašim društvenim mrežama i morate razmišljati o vašem čitatelju, gledatelju, dakle onoj osobi koja konzumira taj sadržaj da će naći taj vaš sadržaj zabave interesantan, koristan, u pravom omjeru će stvoriti interes, će stvoriti zajednicu, taj interes će kreirati određene lidovi, a koliko ste sposoban prodavač, te određene lidove ćete konvertirati u prodaju i imati nekav životni stil, ovisno od te konverzije, odnosno od postotka konverzije. Evo, nadam se da je ovo možda bilo korisno. Nemojte koristiti LinkedIn poruke, slat bulk poruke svima, mailove, kupovat nekve baze i koristit servise da pošaljete svima istu poruku. Ovisno od toga koliko vrijedi vaš proizvod, svaki vaš lead vrijedi toliko da mu se obratite direktno. Danas preko društvenih mreža možete saznati na osnovu maila jako puno toga što ta osoba voli i na koji način da mu se pristupi i koristite snajper, a ne sačmaricu i umjesto da manje energije gađate veću količinu ljudi, uložite malo više energije i probajte dobiti svoga klijenta jednog po jednog. Evo, toliko od mene za danas. Ako imate kakvih pitanja za radionicu, slobodno pišite u komentaru ispod videa i vidimo se 16.11. u sati u Public Roomu. Pozdrav!